Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Na početku ću pročitati samo jednu od tisuću Facebook poruka na stranici Dario Kordić, Nevin u zatvoru. Ta stranica ima više od 17.000 fanova, a ova poruka je nedavno osvanula, pa mislim da je primjerena za današnji dan. Kada bi mi Bog uzeo život, a tebi dao zdravlje, slobodu i malo sreće, Uopće ne bih žalio. Ti si za mene najveći i jedini hrvatski junak iz Bosne i Hercegovine koje ga istinski cijenim kao moralnog i poštenog čovjeka. Samo ti si onaj koji je razmišljao o malom čovjeku i stao u zaštitu svakoga Hrvata, nebitno iz kojeg dijela Bosne i Hercegovine. Nisam moćan ni utjecajan da bih ti olakšao križni put, ali ako ti moje riječi utjehe i potpore mogu makar izmamiti osmijeh, onda ti ih nesebično upućujem. Dario, mi te čekamo. Eto, nakon šest, tisuća i šest dana Hrvati Bosne i Hercegovine, Hrvatske i cijeloga svijeta dočekali su general bojnika Darija Kordića. O njemu danas u Bujici razgovaramo sa dva gosta. S nama u studiju Bujice je gospodin Vinko Zorić, predsjednik humanitarne udruge Prijatelji iz Gruda, prijatelj Darija Kordića, tri mandata zastupnik u parlamentu Bosne i Hercegovine, utemeljitelj HDZ-a Herceg Bosne i ratni predsjednik HVO-a Grude. Gospodine Zorić, dobro vam večer. Dobro večer, pozdrav gledateljima Osječke televizije i svih televizija koje prenose ovaj program. Svih deset. Svih deset, da. E, s nama je i Miroslav Piplica, predsjednik Austrijsko-Hrvatske zajednice za kulturu i šport iz Beča predstavnik Hrvata iz Austrije pri vladinu uredu za iseljeništvo, osnivač udruge dragovoljaca veterana domovinskog rata u iseljeništvu, s obzirom da je i sam hrvatski branitelj, predsjednik HDZ-a za Austriju, bivši svjetski prvak u kickboksingu i to mislim da je tu titulu držao gotovo 10 godina, valjda me neće istući danas u emisiji. Prije svega on je prijatelj Darija Kordića i co-autor ko knjige sa gospodinom Mladinom Pavkovićem, Dario Kordić, da se ne zaboravi. Gospodine Piplica, i vama dobro Dobroveće vama i vašim gledateljim, gledateljima. Svi mnogi, mnogi zapravo mediji i neki novinari koji su ljeni ovako čitati e, službene podatke, e, krivo navode čak i na državnoj televiziji i nekim drugim televizijama koliko je točno e, gospodin Kordić bio u zatvoru. On je u zatvoru bio točno 16 godina i 8 mjeseci. Danas su ga na Zagrebačkom aerodromu u Luci Pleso dočekale tisuće Hrvata. Drugi mediji tendenciozno izvještavaju o tome. Ja nemam komentara i jednostavno puštamo neke kadrove koje vjerujem žele vidjeti naši ljudi i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj i u svijetu gdje nas gledaju bez ikakvog komentara. Znači, pogledajmo.

pobjeda, pobjeda vaših molitava, pobjeda vaše ljubavi. Danas nek preplavi svemogući Bog ljubavlju srca cijeloga hrvatskog naroda, ali neka preplavi i oni koji nas ne vole. Danas šaljemo poruku mira i ovo je pobjeda hrvatskog naroda. Molim vas! Gledajem. Lašvansku dolinu Uvijek su je naša zvona budila Zlatna volja. Našu postavinu Grobovi su puni njenih sinova Sa svih strana svijeta dolazile Tvrde sile mraka I'm not a star sam mogao imati tu čast biti sudionikom jednim kompatičnom u stvaranju hrvatske države i hrvatske državotvornosti na ovim prostorima kralja široka i ravna Pisa se I got the ball. ¡Lientarnos! Eto, gospodine Piplica, Hrvati diljem svijeta danas s razlogom slave. Dario Kordić je slobodan. E, kako vi kao njegov prijatelj koji ga je često posjećivao i u zatvoru i drugdje gledate danas na njegovo puštanje na slobodu nakon šest tisuća i šest dana provedenih u raznim zatvorima? Ovo je jedan za danas poseban dan, jedan stvarno radostan dan. E, jedan bio još radostan kad sam bio u u hagu sudu kao slobođen generali Gotovina Markač, ali ovo nekako sam bio zdarja kordića kordića više vezan, jednostavno dio sam njegove obitelji, dio njegovog razmišljanja i dio njegovog života. Utrag sam bio kod njega posjetio moj prijatelj Marijan Kalipurić, kada je došao naš uh, jedan svećenik, kada mu je saopćio točno u 12.30 da je slobodan da danas izlazi. A prije nekoliko mjeseci, u stvari pola godine, kad mi je umro njegov otac, kad nije mogao ići na sahranu, također ja, moj prijatelj Marijan Kalpurić, je sanjin sa njim i to sam prvi put vidio suze njegovim očima i nas sva trojica su sa, skupa smo plakali. A sad u utrak smo skupa plakali zato što smo čuli tu vijest da izlazi vanka. E, danas smo vidjeli e, i suze radosnice u očima njegove obitelji. E, vidjeli smo njegovu suprugu njegove troje prekrasne djece bez obzira što je toliko dugo bio u zatvoru eto reći ćemo i radi javnosti da se zna njegova kći elizabeta je maturantica marija je uspješna studentica a sin vladimir profesionalni hrvatski vojnik da, ovo je za njih danas jedan poseban dan. Stvari oni dok god on nije došao u Zagreb nisu još vjerovali. Puno ljudi nije vjerovali, mene Venera zvala nekako u 11 sati kada Pipulca priča se da kasnije avion. Begor, Venera, draga, avion je tek u 13 sati. Mislim, ljudi pričaju, mene dosta ljudi nazvalo Beč, kada Pipulca čujemo nešto da nije u redu, da kasnije avion, da sve je išlo svojim tokom, sve je bilo u redu. Ukrcali sam se u avion u 13 sati. Ja Dario i moj prijatelj Karapurić i Rafael Čelević i došli smo za Zagreb. I kakve su bile prve reakcije e, njegove u avionu? Vi ste proveli dakle e, cijelo vrijeme leta s njim. E, o čem ste pričali? Pa ja sam gledao, gleda skupa do njega sam sidio stvari jedna jedna osoba sidila između nas i tako pričali smo u avionu. Naravno da smo se prekrstili prije nego smo nego avion poletio i on je kao i obično uvijek izmolio je Boga. I samo sam reakciju što smo bliže išli prema, prema domovini, tako je njegova reakcija, vidi na njemu da je jednostavno sa više nestrpljiv i da je vidio sam koliko mi je to drago. Kako će Hercegovina, e, gospodine Zoriću, dočekati svog junaka? Pa Hercegovina će svog junaka, svog Darija dočekati onako kako on to zaslužuje. Znači sa svim počastima, e, ja sam kao što ste i rekli na čelu jedne humanitarne udruge koja je e, skrbila o obitelji Darija Kordića i humanitarna udruga prijatelji je na raspolaganju da organizira njemu doček kakav on bude želio. Naime ja vam moram kazati da je ova humanitarna udruga osnovana e, s ciljem da pomogne njegovoj obitelji ali samo dok je on u zatvoru on od sada odlučuje o sudbini ove udruge. Dakle, ako on bude želio da ga dočekamo uh, onako kako on zaslužuje po mom mišljenju i mišljenju mnogih ljudi u Hercegovini, mi ćemo to i napraviti. Ukoliko on to bude zahtijeval da to bude skromnije, mi ćemo isto tako napraviti. Znači, Dario Kordić je omiljen kod ljudi u Hercegovini i u Bosni. Dakle, Dario je jedna prava sinteza Herceg Bosne. Njegov otac je rodom iz Hercegovine, a cijeli svoj vijek i, i sva djeca su se rodila u Bosni. Znači, Dario je jedan čovjek širokih pogleda i, evo, gospodin Piplica i vi ste pričali, kad sam ja saznao vijest da je Dario slobodan, mnogi su me zvali jer su znali moju povezanost s njim, ja sam rekao da još nisam zaplaka, a da su mi oči pune suza. Danas sam i zaplaka. Kad je on spomenuo mamu Roziku, ja sam zaplaka. Inače, teško plačem, ali ali sam danas u zračnoj luci zaplaka i puno sam poruka dobio iz Hercegovine da pozdravim Darija. Naravno, danas je to bilo nemoguće, ali ja evo na ovaj način pozdravljam sve gledatelje koji nas prate u Herceg Bosni, a prate mnogi i ova emisija je omiljena u Hercegovini i u Dalmaciji gdje ja sretam ljude i gdje radim i živim. I Dario Kordić će sigurno u sljedećih dvadesetak dana doći u Hercegovinu, ako ne i prije. Ono što ja znam, ako mi dopustite malo dužu priču, da on sad želi e, se najprije odmoriti nekoliko dana, a zatim otići na jednu duhovnu obnovu zajedno sa svojom suprugom. E, spomenuli ste mamu Roziku, ona je bila liječnica, ako se ne varam. Tako je. E, dragi gledatelji, eto što napravi nepravda hrvatskom čovjeku i njegova mama i njegov tata umrli su od žalosti i od tuge tijekom njegovog boravka u zatvoru. E, njegova Njegov tata i mama su umrli prošle godine u, u, u razmaku od tri mjeseca. Znači, tata je umro u drugom mjesecu, mama u pet I ja sam godinu dana prije bio u posjeti. E, oni su bili intelektualci znači prije 45-50 godina. Vi niste u skromniji i ljepši dom ušli u svom životu. Dakle, oni da su htjeli saviti imalo kičmu u tom sustavu koji se zvao Jugoslavija, oni su mogli imati što šta, kao intelektualci 50. godina. Ne, oni su živjeli u svom skromnom domu u Busovači i tu su imali petero djece uh, i evo, Rozika je posljednjih 18 godina živjela praktički kao biljka. Otac Pero je hrabar čovjek. U tom dvosatnom razgovoru prije dvije godine, otprilike, pred uskrs, kad sam ga pitao, Pero, to je bila srijeda, Pero, ja u subotu idem kod Darija, imaš li mu nešto posebno poručiti osim pozdrava? On je, i tada sam zaplakao on je rekao vinko recimo da sam na nj puno puno ponosan ništa više nije imao poručiti e... i darije su te riječi jako ganule u zatvoru i pero je bio veličina i, i svi koji poznaju peru i roziku u središnjoj bosni poštivali su tu obitelj a o dariju dariju možemo pričati danima i danima eto nemamo dane i dane imamo nažalost sat vremena o Dariju je izašla jedna knjiga, već smo je spomenuo, Dario Kordić, Da se ne zaboravi. Zanimljivo je da vi ste ko autor te knjige, gospodine Piplica, zajedno sa gospodinom Pavkovićem iz Koprivnice. Prva promocija knjige bila je u studenom, čini mi se, 2012. godine u Beću. Na taj način je na neki način razbijena medijska blokada i dugogodišnja šutnja o Kordiću. Do tada se praktički šutilo 14 godina. E, on je do tada 14 godina bio u zatvoru, nije izašla još ni knjiga ni ništa. E, ukupno do sada imali ste 50 promocija te knjige, što u Hrvatskoj, što u Herceg-Bosni, što e, po Europi. E, možete mi reći kako ste se zapravo zainteresirali za Darija i za to da mu... U kojoj mjeri su mu Hrvati zapravo Austrije, odakle vi dolazite, olakšali taj boravak u zatvoru? Ja kao predsjednik auto Hrvatske zajednice za kulturu i špur, kao i kao branitelj htio sam Darija posjetiti ovaj, preko jednog prijatelja Vinka Petrovića. Rekao sam da, me, da me najavi da ću doći. I tako sam došao prvi put kod njega. I ono, tada kad sam prvi put došao kod njega, moje posjete su bile stalne. Ima sam mojih dosta prijatelja koji smo htjeli pomoći njegovu obitelj. Tako da smo pomagali mu obitelj financijski i bili smo uz njega. Međutim, tada je bilo radilo se gotovini od Markaču ono, prije suđenja. Mi smo pravili prosjede u Beču, pa smo imali u Hagu i Mladen Pavković je napisao knjigu General Gotovina, General Ante Gotovina i General Mladen Markač. Tako da smo te, to vrijeme imali promoće knjige Gotovine Markača u Beču, u Zmijavci i kod mene. I baš ta ideja od ovog knjizi od uh, Zadarija da korča se rodila baš u mom uh, selu, općini, u stvari mojim Zmijavcima u Imotskom, gdje, smo, uh, gdje je bila uh, uh, Vladimir. Uh, Vladimir je bio na promociji gotovine knjige i Venera. Ja mislim, bile su kćerke. Evo sad ne bih znao točno. I tada Mlada Pavković i ja smo dogovorili se da napravimo jednu knjigu o Darju Ja sam mislio da mladan to napravi sam jer ja baš i nemam toliko vremena, ali on kad je piplica, neću bez tebe i tako smo mi to napravili. Mene je najviše ta knjiga interesirala kako mi pomoći obitelji. Malo je glupo ljude pitati svaki dan ili svako peti dan neke ljude da pomognu financijski. Ali ja sam nekako osjećao i znao sam da dok kroz, te, kroz te promocije knjige jednostavno da ćemo pokušati zaraditi nešto novaca za obitelj. I to je se tako je stvarilo. Mi smo samo promocija knjiga. Imali... Obitelj je živjela vrlo skromno svih ovih godina. E, mnogi su zapravo, moram reći to, jer me ljudi su tražili da to kažem, i okrenuli leđa Dariju Kordiću u ovih 17 godina. Nisu baš svi bili ko vas dvojica i mnogi vaši prijatelji. E, nećemo sad spominjati te što su okrenuli leđa. Oni su okrenuli leđa i Srednjoj Bosni, e, jer Dario Kordić je ostao u ratnom okruženju zajedno sa cijelom svojom obitelji, kažu mi ljudi, on nije pobjegao poput nekih drugih. Možete to komentirati, gospodine Zoriću? Pa kako ne, Dariju Kordiću su mnogi okrenuli leđa, u prvom redu oni koji su lažno svjedočili. To je gnusno, to je, to je pokvareno. Dario vrlo dobro zna i, i mnogi znaju tko je lagao, što je lagao ali Dario je svima oprostio. One riječi koje smo vidjeli u uvodnoj emisiji su njegove iskrene riječi koje on uh, u svakoj posjeti, ja sam imao preko 35 posjeta u gradcu kod njega, svaki put je uh, slao poruke ljubavi, mira, pomirenja. On je i sada prije 3-4 mjeseca tražio od mene da razgovaram sa svim relevantnim uh, čimbenicima političkim u, u Bosni i Hercegovini što se tiče Hrvatske strana kada idu zajedno na izbore. Ja sam te poruke prenio, međutim, ne ide, ne ide. Kad bi svi razmišljali kod Dario Kordić, onda bi Hrvatska i Hrvati u Bosni i Hercegovini cvjetali. Bilo bi, bilo Jesu li bi... ga se zato zapravo htjeli i riješiti? nakon njegovog uhićenja, nakon uhićenja te viteške skupine, nakon demontaže nekih institucija u Bosni i Hercegovini, hrvatima se počelo crno pisati ono što smo zapravo obranili u miru a najteže je bilo u srednjoj bosni posavina je prodana hercegovina je evo imala tu sreću da graniči sa hrvatskom pa na neki način e, ljudi su opstali e, u srednjoj bosni je bilo najgore tamo smo bili okruženi i od četnika i od strane muslimana i nismo e, svi su već otpisali tu srednju bosnu nažalost i Hrvats, hrvatski izdajice isto tako Međutim, opstala je zahvaljujući hrabrosti ljudi poput Darija Kordića, poput postrojbe, ne znam, Garavi, poput kažnjeničke bojne, poput mnogih drugih e, hrabrih ljudi. E, vi ste isto sudionik tog vremena, bili ste ratni predsjednik HVO-a u Grudama. Recite nam, e, e, je li taj prostor trebao biti u ratu žrtvovan, a kad su se ljudi poput Kordića, prkosni tome su protstavili. Eto kasnije su onda bili kažnjeni na jedan drugi opskuran način. Pa dobro, ovo, ovo je sasvim drugačija emisija. Ja vam kažem da ono što ja znam kao predsjednik HVO Grude tih ratnih godina i imao sam kontakte sa čelnicima i Ministarstva obrane i sa ministar, i sa čelnim ljudima Hrvatske Republike Herceg Bosne, to nije bilo žrtvovano. Međutim to je bilo u okruženju mnogih uh, uh, muslimanskih brigada. I to su nadljudski napori tih ljudi koji su se branili u Srednjoj Bosni. Ali ono malo prije što ste me pitali, želim još uh, završiti jedan kontekst o Dariju Kordiću. Ja sam jučer, neću spominjati ime i prezime čovjeka, ali, ali se kunem u sve svoje, dobio poziv od uh, visoko rangiranog srpskog političara iz Bosne i Hercegovine. I rekao mi je da se deset ljudi, srba iz okolice banja luke sprema posjetiti darija kordića i zahvaliti mu što su živi on je te ljude u ratu spasio iz središnje bosne izvukao i do, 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 do tih položaja gdje su bili srbi i pustio ih na slobodu dakle sasvim suprotno za ono što darija optužuju dario kordić je ja darija znam već 25 godina i čast mi je da ga znam i moj život je obogaćen Možete, evo ja ću kazati to, možete vi na portalima i vidim da, da listate te portale vidjet često da ljudi kažu ma kakva humanitarna udruga, kakvo austrijsko hrvatsko zajednica u Beču, kakvo ovo, to do Kordića ne dolazi. Ja vam jamčim da je i jedna i druga i zajednica ova, jer znam, Venera mi je rekla, a za udrugu prijatelji garantiram, puno pomogla Dariju Kordiću. Međutim, Dario Kordić, Dario Kordić kaže pomozite drugima. I danas je na, na ulasku u automobil Miro mi je svjedok rekao evo udruga prijatelji je radila do sad tako, od sad udruga prijatelji će raditi drugačije pomagat ćemo druge ljude. <laughs> Dario je jedna veličina koju, koju ja još nisam upozna. I kad mene ljudi pitaju o, o odnosu sa Dariju Kordiću, ja kažem istina. Ja sam jako profitirao pitaju kako, ja kažem, ja sam zacementirao jedno veliko prijateljstvo, naše supruge, naša djeca su se upoznala i ja sam sretan što sam s tom obitelji prijatelj. Kako vi, gospodine Piplica, gledate na optužbe danas medija, jučer medija, koji uopće nisu se sjećali svih ovih godina Kordića, koji govore da je on zločinac, da je on osuđen zbog nekih strašnih zločina, a zapravo informacije sa terena kažu da je žrtvovan. O tome ćemo u drugom dijelu emisije e, Otvorit ćemo i temu naravno zbog koga je žrtvovan i e, neke druge stvari, ali kako vi u iseljeništu koji niste pod terorom projugoslavenskih medija u Hrvatskoj, a takvih je većina, e, gledate na, na te optužbe? Pa jo, ja mogu reći da hrvatski mediji da to i ne predstavljaju Hrvatsku ne u najboljem svijetu kako bi trebali, nego, ja ne znam šta predstavljaju, oni stvari hoće Hrvatsku izokreniti da se tiče od branitelja, pa evo od svega, tako, naša, tako je naša politika danas ovdje. Recimo Austrijska televizija ili druge televizije da, da, da prekazuju neke gluposti koje, ne, koje su nebitne, a mi ovdje samo gledamo neki skandal i gledat ćemo taj skandal, to treba uveličati. Na primjer je ovih dana bio sam nedavno na Vinkovačkoj televiziji tu, mi smo iz Austrije, Beče, Austrija je donirala slavoni postavini, 225 kombija punih hrane, robe, nema čega nema i 18 kamiona, to što ja znam što imam evidenciju, na primjer. To hrvatska televizija nigdje nije spomenula, ne Austriju, hrvate iz Austrije, nego iseljenik, znači od kada je pokojni predsjednik Tuđman umro, iseljenici su jednostavno, jednostavno izbrisani i zaboravljeni. Ali su zato prikazivali Ivu Josipovića kako baretu svira klavir na tobože humanitarnom koncertu. No, dobro. E, mnogi Darija Kordića e, uspoređuju po mučeništvu sa jednim drugim e, isto hrvatskim generalom Mirkom Norcem. E, oba dvojica su mladi puni poleta krenuli braniti Hrvatsku, bili su tuđmanovi miljenici jedan i drugi, ovaj u Srednjoj Bosni, ovaj e, u Gospiću, gdje je ratovao i drugdje, i na kraju su upravo ti najbolji sinovi našeg naroda žrtvovani. E, kako vi gledate na to? Pa naravno da su žrtvovani, Dario, a Dario Korić, posebno Dario Korić i Mirko Noraj također, a Dario je najveća žrtva domovinskog rata. 16 godina i 8 mjeseci, mislim to je zaista... Ukupno 25 godina je dobio, ali... Da. E, da. To je, to je čovjek dobio koji nije ništa napravio. Znači ja tu ne branim nekoga ako je neko zločin izvršio na djeci ili takve stvari. Znači to je čovjek koji nije mrava zgazio, on treba biti svetac. On treba proglašiti biti svetac taj čovjek. Ali zaista, ja njega toliko poznam da je to jedan, jedan stvarno veliki čovjek. On kaže kad bi mogao, to mi je rekao dosta puta, kad bi mogao izbrisati jedan dio svog života, nikada i nikako ne bi izbrisao o moje uzništvo. Znači, Možete zamisliti kako je bilo njegovoj obitelji. Elizabeta imala dvije godine, Marija četiri i Vladimir osam, kad je on u zatvor. A danas oni, evo, na fakultetu, Elizabeta završava srednju školu. To je, zaista, to je zaista žalosno. Ja sam toliko upućen u njih. Jednostavno da je to jedna katastrofa. Mi pričamo o ratu, da je rat završio 95. 96. Zadnji rat nije završio. Zadnji rat možda danas tek prikraju rat sve ove godine, 17 godina i svi su ga otpisali. Nije ga otpisala katolička crkva koja je stvarno bila uzanj. Vidjeli smo biskupa Košića danas na dočeku. Da. Dario je poljubio njemu ruku ovaj mu je to uzvratio malo netipična situacija ali, ali uistinu dirljiva nedavno kad je Zaro izašao je zatvor na 9 sati bilo je 50 fratara i časnice stara. i dva biskupa ili dva, četiri biskupa su so bile. i naš don vinko puljić da, da. Ne, ne biskup nego da. Da. Um, mislim da. to je zaista je, to je zaista čovjek koji m, nemamo takvih nažalost hrvatska sve manje ima ima nekih domoljuba ima nas još i drago mi je da se branitelji počeli bunit malo i budit da više ne spavamo. Jednostavno, mora, mi nismo zaista protiv nikakvog naroda. Ja prvi koji živim u svojim živim sa svim narodnim narodnostima, ali znam ko sam i šta sam i svoje volim, a tuđe poštiva. E, u zatvor mu je dolazio e, i Marko Perković Thompson. Je, Marko me dolazio ovaj, dva puta u zatvor. Oni su prijatelji? Pa je, Marko, inače, ovako kad se radi o takvim stvarima, on dođe. Zato smo izabrali njegovu pjesmu Bosna, dragi gledatelji, kao glazbenu podlugu ovog e, e, lijepog dočak, dočeka. E, ta, ta pjesma, izvolite, recite. Nedavno kad smo imali ovaj e, humanitarno večer prijatelji, također Marko Perković, tom su došao pjevat i bio je on Mate Bulić, da. ne znam ko je još. Moramo, va, moramo, moramo i Matu Bulića spomenuti. Da, da, da. da. E, Humanitarna večera je bila prije tjedan dana, znači u Eko selu Grabovica, općina Tomislavgrad. Bilo je preko 400 uzvanika, to je organizirala naša udruga ili prijatelji. I e, Thompson i Mate Bulic su bili gosti, znači kao i svi ostali u toj dvorani, ali su e, rekli da će zapivati po dvije pjesme, međutim, naravno, Thompson je otpivao to nikad ne završi na Sedam, osam, a Mate, ali moram vam reći da ste prikazali jednu sliku e, gdje se Dario i Thompson ljube, to je bilo... E, u mjesec studenom kad je dario drugi put izišao u grad bio sam i ja tada e, nazočan bilo je vrlo usko društvo znači supruga e, vlado vladina dva prijatelja ja thompson i thompsonov menadžer i onda smo ima, e, oni su zaista prijatelji i thompson, thompson je čovjek koji podržava darija apsolutno i koji je ovaj, koji je se odazvao evo i humanim stvarima vezanim za dario i tako dalje ja bih rekao, ne da tom se prijatelj. Nego Dario Kordić i ja, ja vidjeli smo danas kad smo došli, kad smo sletili u, u Zagreb, vidjeli smo prijatelje. Prijatelji su so svi branitelji. Svi, tako, I svi je. krajeva bio sam. Dobro, Marka sam like. spomenuo. Da, da, ne, Dobro. Znači, u momentu... jer smo pustili njegovu pjesmu na kraju krajeva. Pitao sam za tu pjesmu, dolazite oba dvojica, vaše korijeni su iz Herceg Bosne. Imotski, ja A, Iz Imotski, pardon, ispričavam se. Vi ste, dakle, od dole. Da. Ni, najdraža pjesma Darija Kordića je, re, rekli smo, Sude pa, su mi. Pa Sude to smo mi njemu dosta puta pjevali tu pjesmu, iako ta pjesma nije bila ja na ja nisam njemu. Mi, nego... A znate zašto? Nisam je izabrao za prilog, nego sam izabrao pjesmu Bosna od Marka Perkovića Thompsona. jer ona na neki način, za razliku od e, Hrvatske akademije koja je zakazala, od mnogih drugih intelektualaca, političara i tako dalje, to je strategija za hrvatsku budućnost. Kad čujete pjesmu Bosna, Markov, to je strategija hrvatske budućnosti, mi se ne smijemo odreći Bosne i Hercegovine, ne smijemo se odreći naših Hrvata tamo i moramo naprosto nešto smisliti da se stvari promijene na bolje, da ljudi ne odlaze od dole. Hoće li e, sloboda za Darija Kordića možda u svijesti ljudi promijeniti nešto na bolje? Bože, daj. Znači, vi ste to dobro rekli, samo trebamo malo drugačije poredati. Znači, Republika Hrvatska je potpisnik Dejtonskog mirovnog sporazuma. A taj sporazum predstavlja Ustav Bosne i Hercegovine. Mnogi ljudi to i ne znaju. Da ono što je potpisano u Dejtonskom uh, mirovnom sporazumu, dio tog mirovnog sporazuma je i Ustav Bosne i Hercegovine. On je, uh, ako se prije govorilo da je, da je uh, Jugoslavija tamnica hrvatskog naroda, onda je ovi Dejtonski mirovni sporazum uh, grobnica hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Znači, potpisnici tog mirovnog sporazuma moraju inicirati, pogotovo sada čelništvo Republike Hrvatske, od je Hrvatska u Europskoj uniji, da se sazove nova konferencija i da sva tri naroda u Bosni i budu ravnopravni. Nama je pošprdno predsjednik 2000. godine rekao da nam neće više slati ribu nego štapove. Mi još uvijek te štapove čekamo. Odnosno, hrvatski narod u Bosni i Hercegovini čeka štapove, ne ribu. Je, je... To je radišan narod i vrijedan narod. Međutim, ovaj, treba nam pomoć. A recite, je li taj predsjednik jednim dijelom kriv zbog svega onoga što se dogodilo Dariju Kortiću? Ja, ja ne znam je li on kriv, ali bi volio da, da se objavi njegovo svjedočenje u Hagu. E o tome tko je kriv za ovako žalosnu sudbinu Darija Kordića u drugom dijelu emisije nakon reklama. Nel, sve omekšava. Eto nas natrag u studiju Bujice. E, gospodine Zoriću, načeli smo tu temu. E, je li za ovu situaciju sa Darijom Kordićem zapravo najkrivlji ili je odigrao najpokvareniju ulogu odjetnik Anto Nobilo koji je zapravo štiteći na jedan nefer način generala Blaškića, u kazamat gurnuo Darija Kordića. Pa ja ne mogu govoriti o činjenicama vezanim za Nobilo. Ja mogu kazati ono što znam. A znam to da je Dario, ne samo meni, rekao da je on svima govorio tko god ne može podnijeti izrečenu kaznu, neka kaže da je on kriv, on će to podnijeti. Međutim, mu se nije obratio, a svi su, svi su poslije dobili smanjenje kazne osim njega. Žalosno je danas, poslije ovog veličanstvenog dočeka u Zagrebu, slušam radio idući iz Zagreba prema Osijeku, onda hrvatska televizija kaže da je on bio 13 godina u zatvoru, a da je odslužio dvije trećine od 25, da nitko to ne može izračunati. Onda da je najprije dobio 35, pa da je smanjeno na 25. To je sve netočno. Dakle, Dario Kordić je imao... Ja kad sam prvi put bio u posjeti u Hagu, dario je bilo suđenje. Bio je jedan predmet, Kordić i Čerkes. I Dario Kordić dobiva 25 godina, Čerkes 15 u drugostupanjskoj presudi Dario Kordić dobiva 25, Čerkez 6. To je meni nelogično. Ja mislim da Čerkez ništa nije kriv. Ali je nelogično da u drugostupanjskoj presudi sud postupi tako, ako je predmet zajednički. Ja, vi ste spomenuli ovdje Nobila. E, neka, se, neka se otvore svi arhivi i nek se vidi šta je tko radio. Ako je predsjednik drugi predsjednik Republike Hrvatske, otvorio širom arhive da uzima šta hoće praktički iz državnog arhiva, onda neka objavi svoje svjedočenje. Pa ćemo vidjeti, mnogi optužuju tog drugog predsjednika da je on imao neke, neka svjedočenja u Hagu. Ja bih volio vidjeti, a i njemu bi najbolje bilo da skine svoju stigmu ako je govorio istinu u Hagu. Jeste vi kad razgovarali tijekom posjeta Kordiću o tim ljudima koji su ga možda izdali, koji su lažno svjedočili, koji su ga uvalili, kako se to na ulici kaže. Pa jesmo pričali, smo pričali s Madariju priča o miru, o oprostu. Kažemo mi za neko ne može podnijeti. To ja to razumijem. Samo neke stvari su napravljene nekorektne. Recimo, mogli ste to možda vidjeti na internetu, može svak pročitat. Recimo, obrana od Blaškića, njegova kako je napisana, to je odmah bilo automatski za će bilo presudno tu su zanimljivu ulogu odigrali i mediji e sad neki su ti, od tih medija su pokojni poput feral tribuna i nacionala e, živ od tih medija je još jedino globus ali evo na primjer kako vi kao iseljenik gledate na činjenicu da u današnjoj hrvatskoj e, novinari koji su sotonizirali darija kordića jedan od njih je recimo vuk Đuričić iz slobodne dalmacije koji je dilao dokumente zajedno sa nobilom i drugim predsjednikom. Danas je recimo u Hrvatskoj jedan od glasnogovornika u državnom odvjetništvu. Djeca hrvatskih branitelja, visoko obrazovana, ne mogu dobiti posao u državnom odvjetništvu. Branitelji ne mogu dobiti posao u državnom odvjetništvu, ali oni koji su e, lažno optuživali Darija Kordića, eto, budu glasnogovornici. Pa to je kod nas sve izokrenuto. Na primjer, vi pogledajte današnji mladi ljudi, ja sam u Beču, pa svakodnevno dobivam pozive. Ljudi bi, mladi ljudi bi trebali doći studirati, završiti zadnju godinu ili tražiti zapošljenje. Znači to su gotovi ljudi. Mi smo uložili, Hrvatska država je uložila u te ljude da završe te fakultete. Znači to su obrazno ljudi koji su nešto naučili. Mi takve ljude izvozimo. Ne izvozimo, nego dajemo ih. Poklanjamo, u stvari potrajemo. Ne da, ne da je izvozimo, e da izvozimo. Nego mi takve ljude rastrajemo. Kada je ovam putovnica, i šta ima putovnicu, imaš putovnicu i otiđi svoje zemlje. Našu, ljudi, našu zemlju vode jednostavno ljudi koji nemaju pojma. To je tako mala država, to može pet ljudi voditi. Pet ljudi, jednostavno ovo je, ovo je zaista, nikomu nije jasno kako kako Hrvatska ovako, kako živjeti? Ja, ja, ja... Malo, malo ste se našalili prije emisije, rekli ste da bi bilo dobro da recimo e, e, iseljenici napune Hrvatski sabor, ali pod uvjetom da svaki od njih donese milijun eura e, pa da pokažu ovima koji idu zarađivati u Sabor kako se, kak se rade. Pa ja vjerujem ja sada, evo sada kad sutra ili od danas odnosno od ponedjeljka uzet ćemo koji je devet i deset datum kad bi od, od tog datuma naši političari e, ili ljudi koji vode uh, državne institucije, firme, da prestanu krast. Ja vjerujem da bi se mi poboljšali za dvije godine mi bi, mi bi cvali. Samo da prestanu više krast. Jer oni koji ima 7000 kuna, na primjer plaću, on uzme sebi 27. Eto, na primjer, premijer e, zaposli svog rođaka na direktorskom mjestu u jednom nacionalnom parku. Čovjek je bio oficir jna E, nije čak ni pristupio Hrvatskoj vojsci, jer vjerojatno mu se gadila Hrvatska vojska. E, bio je u Mirovini i na svih ovih godina i sad ga Milanović uskrsno na direktorskom mjestu. U nas mjeti. ekonomija stoji, nam je najvažnije sada vraćati u partizane i ustaše, samo nabacaju tu temu da se ljudi svađaju bez veze, a ekonomija stoji. Mi moramo raditi, mi moramo početi gledati naprijed i moramo početi nešto raditi. Mi pričamo kako je recimo jedna, jedna manjina u Hrvatskoj, na primjer srpska manjina, kako mi njih napadamo. Pa Hrvati ne napadaju nikoga. Pa ko napada Mađare, ko napada Italijane, pa mi nikoga ne napadamo. Pa mi smo sa tim našim Srbim koji žive ovdje, pa mi smo s njima živjeli, oni su živjeli sa nama. Ali mi smo imali rat do jučer sa njima. On pali Hrvatsku zastavu. Pa morate zamisliti kad bi ja došao u Austriju, u Austriji sad u Beču zapali Austrijsku zastavu, šta bi meni bilo? To je nezamislivo. Kako bi se ponio recimo, primate, recimo, primata, kako bi se Hrvatska. ponio mi, ministar, ministar austrijski da vidi da neko pali austrijsku zastavu? Bili Olako. napustio stadion ili... Pa to je, to je bilo nečeveno. To je, misli, taj, mm. da ima austrijsko državljanstvo, naši neki su imali austrijsko državljanstvo pa su napravili neki malo veći prekršaj i dobili su izgon. Sa austrijskim državljanstvom, znači ljudi koji su uzeli... Meni nije, nije da jedan, jedan čovjek koji živi u Hrvatskoj prima, na primjer, mirovinu Hrvatsku, prima plaću i da on ne voli hrvatsku himnu, da on ne voli hrvatsku zastavu, da on ne voli oluju da on ne voli, a to je nažalost tako. Imamo ima građanske Hrvate kada uh, je li ili U Gradišću, u Burgelandu imamo recimo natpise njemačkog, njemački jezik i hrvatski jezik. To je u redu. Ali pitate predsjednika jedne udruge hrvatske udruge koji Hrvat ima hrvatsku udrugu, Gradišćanac, pita za koga on navija kada igra Hrvatska i Austrija? On navija za Austriju. Ok, on je hrvat, hrvatski hrvat, neki su mu korijeni, ali on je tamo rođen, njegov je tamo otac rođen, djed, pradid, oni su svi tamo rođeni. Naravno da on voli tu zemlju. Ja živim u Austriji 24 godine, na primjer, to je moja druga domovina. Kako ću ja ne voliti tu zemlju? Ja volim, na primjer, ja, ja sam rođen u okay. Hrvatsku, volim Hrvatsku, ali meni je Austrija druga domovina. Da ne skrenemo sad s teme skroz, eh, gospodine Zoriću, eh, kad smo govorili o onim podvalama, vrhunac nobilove podvale bilo je ono famozno e, mupovo e, izvješće nastalo u vrijeme kada je ministar e, policije u hrvatskoj bio šime lučin a ravnatelj policije u hrvatskoj današnji ministar ranko ostojić oni su naprosto u dogovoru s nobilom falsificirali jedan dokument koji je kasnije poslužio karli del ponte e, za to da se uvali Darija Kordića, a, oslob a oslobodi e, generala Blaškića. Kasnije je čak i Karla Del Ponte priznala e, da, da ima informacije da je riječ o kvrije međutim e, kada je tražila e, reviziju e, to više nije bilo moguće zbog toga jer je sudsko vijeće zbog izlazne haške strategije zapravo odbilo reviziju postupka. E, de facto, Dario Kordić je dobio 25 godina zatvora zbog falsifikata SDP-ove vlasti 2000. godine zajedno sa odvjetnikom Blaškića. Tu su onda neku ulogu odigrali i mediji poput Nacionala i Ferala i Globusa. E, što nam o tome možete reći? Pa vi ste naveli činjenice. Znači, što ja mogu reći od jednom, o jednom takvom odvjetniku koji kaže Herceg Bosna je fašistička tvorevina je rekao na dan kad je, kad je uh, izišao general Gotovina i general Markač na javnoj televiziji. Ja vas uvjeravam da je taj dan u Hrvatskoj bio napravljen sasvim drugačiji scenarij. Sasvim drugačiji scenarij od onog koji je se odvijao čitav dan. Nitko nije vjerovao da će doći Gotovina i Markač osim domoljuba. Mislim, oni su u većini, da se razumijemo. A to što je, što je, pa mi znamo da je sve falsificirano. To je, monti, to je montirani proces u presudi Dariju Koriću. Točni su samo njegove osobni podaci. Da je Hrvat kad je rođen i da se zove Dario Korić. Ništa drugo nije točno. Što se točno, dajte da i to e, naprosto kažemo ovima koji bombardiraju sa lažima, što se dogodilo u, u Ahmićima, konkretno u Lašvanskoj dolini, u tih nekoliko muslimanskih sela gdje je tada bio dario kordić vi to znate istina je da, je, da se dogodio zločin u ahmićima i e, taj zločin treba osuditi ali ja sam sto posto siguran da to dario nije ni zapovjedio niti, niti je znao za to je li to neko režirao iscenirao ali su e, stradali nevini i nedužni ljudi i treba tim ljudima kazao da su žrtve, ali da je Dario e, velika žrtva jednog montiranog, izrežiranog procesa. Jer mene su pitali, znači ja sam i kao zastupnik u državnom parlamentu, kao intelektualac, kao Dario prijatelj, e, o sebi, e, Darija se ne smiješ odreći i idemo Dariju u posjetu. Mene su pitali, pa ćeš ti snositi neku odgovornost zato što ideš ratnom zločincu u posjetu. I drago mi je da sam ovdje večeras na televiziji u jednoj ovako gledanoj emisiji da mogu reći da ja razlikujem ratnog zločinca i osobu osuđenu za ratni zločin. Dario nije ratni zločin. Podvlačim i potpisujem. Neka se meni dogodi sve što je Dario loše napravio u domovinskom ratu. Evo, ja potpisujem, ali nek drugi potpišu isto tako da je, da je on nešto napravio i nek dokažu paušalne ocjene ne možemo se mi igrat ovaj ne možemo se mi igrat i kazat to je sud napravio je sud je napravio sud je uh, uh, u povijesti sudio i matiju gupca i zrinske frankopane i tako dalje mi danas slavimo kao junake Dario je istinski junak e, nobilo kojeg evo spominje i gospodin zorić e, je između ostaloga i za oluju izjavio, citiram, u srpskom blicu 2008. godine, Oluja ima više elemenata genocida nego što je to bilo u Vukovaru. Kad nešto tako čujete u beču koja je vaša prva reakcija? Jedan, jedan, uh, jedan čovjek koji je iz jedne zemlje, na primjer jedan Hrvat, to nikad ne bi smio reći. Tako nešto. To je jednostavno tako čovjeka treba zatvoriti. Čovjek znači, je protivnik svoje države. Vukovar uspoređuje i oluju. Mislim, to je stvarno... Ja ne znam, evo. E, recite nam, e, gospodine Zoriću, e, e, neki kažu da zapravo e, kada se dokazivala ta takozvana dvostruka linija zapovjedanja, da je Dario Kordić trebao biti samo jedan u nizu, a vrh je Franjo Tuđman. E, iz onog ratnog vremena, bili ste dakle u grudama prvi čovjek HVO-a, kakav je bio odnos Kordić-Tuđman, kakvi su bili zapravo odnosi službenog Zagreba i gruda? O službenog Zagreba i gruda bili su izvrsni odnosi. Nije bilo, nije bilo podijeljenosti. Dakle, po, u, u kasnije vrijeme, ali po, i po sporazumu izad Begović-Tuđman, su hrvatske obramene snage. Znači u kojima je bila je Hrvatska vojska i Hrvatsko vijeće obrane. Tu, vi ste u jednom momentu u ovoj emisiji kazali da je Dario bio miljenik, Dario je bio svačiji miljenik. To je, to je i onda pogotovo danas bio čovjek rođen za suradnika u politici u svakom pogledu. Mi se ne trebamo čudit i danas mnogi ljudi pitaju kako to da je Tuđman imao toliki utjecaj? Pa imao je utjecaj. Preko Hrvatske je dolazilo oružje i za, i za bošnjačke postrojbe. Ali to je normalno. To je normalno svima, ali ako Hrvati surađuju, ajme meni. Zanimljiva je bila i... Pa vidite, da. recimo Tonino Picula prije osam godina dođe na, na završni skup u Sarajevo SDP-a. To je normalno. Hebrang dođe u Mostar na završni skup HDZ-a, to je miješanje u drugu državu. E, kako to da je, kad spominjete te stranke, ja ću sad spomenuti jednu polumrtvu stranku, to je HSLS. E, Goran Granić, koji je tada bio potpredsjednik vlade, imao izuzetno negativnu ulogu u slučaju Darija Kordića. Navodno, e, u tim falsifikatima protiv Darija e, je aktivno bio uključen i Blaškićev kum, koji je u obaveštajnu zajednicu došao iz kvote HSLS-a Ante Damjanović. Ja volim u bujici spominjati imena, pa danas eto to kad je Dario slobodan, nek se neki barem srame, ako ništa drugo. Kako to da se tada sva ta lijevo-liberalna vlast, slično kao i danas, e, silno trudila e, strpati e, Darija Kordića u hak, kasnije smo vidjeli šta se dogodilo. Je li to početak zapravo e, uništenja hrvatske zajednice u Bosni i Hercegovini. Pa to, uh, uh, vi ste u pravu, Dario Korić je sinonim. Sinonim ljudi koji su htjeli drugačiju Hrvatsku i drugačiju u Herceg-Bosnu. Drugačije odnose u Bosni i Hercegovini. Znači, Dario je došao u politiku uh, pošteno i mislio je da je tako može. Ne može. I ja sam izišao iz politike zato što su me ljudi uvjeravali da igraju nogometa, igraju košarku. I još, su me, još sam to trpio, ali onda kad su mi rekli da su zabili gol, a nisu ni obruč pogodili, znači i dalje su igrali košarku. Ni obruč nisu pogodili, a meni, meni tvrde da je gol. Dario je uh, maknut, mogao je bilo ko drugi biti maknut, međutim uh, ahmići su bili u tom momentu izgovor i dario je jedna žrtva u ime mnogih poštenih političara u srednjoj Bosni i, i, i u Bosni i Hercegovini, a koliko ima podršku, rekao bih, i iz Republike Hrvatske. E, gospodine Piplica, e, zanimljivo je da se još vratimo u te 2000-te. E, vlada Ivice Račana tada je u potpunosti zabranila bilo kakvu pomoć za Darija Kordića. Oni su odlučili idemo podržati Blaškića, a Kordiću se uskraćuju dokumenti financije, pomoć e, Zagreba e, Veneri zaposlenje da li su od, od, dakle, e, otkaz, je li tako? Ne, otkaz. Zapravo nije mogla dobiti posao Kako je u tim trenucima Dario se držao kada mu su mu zapravo službene institucije države za koju se je borio a to je Hrvatska država ili za Hrvatsku se borilo i u Herceg-Bosni e, kako, kako je Dario reagirao? Dok je bio pres, prvi predsjednik Živ Franić Tuđman, dotle je sve neka funkcioniralo, barem neko mislio na njegovu obitelj, imali, imali su financijsku podršku i pomoć. I tu je bilo, tu su i političari bili neki stali za njega. Međutim kad je prvi predsjednik umro, od tada je i on umro i on i njegova obitelj jednostavno ukinuli su im baš sve. Znači ne sad da Venera ima put do, do njega nazad ima plać, nego jednostavno nisu imali nikakve, jednostavno nikakve naknade kao da su oni jednostavno ljudi drugog reda S druge strane naravno pomaže se svemu i svakome u hrvatskoj ja, financiraju se svakakve udruge svakakve no, parade. Koje, novine koje pišu protiv hrvata i hrvatstva na primjer i to mi plaćamo sve plaćamo a najviše jednom čovjeku odnosno ne čovjeku nismo plaćali dariju no, to je jedna obitelj od hrvatskog viteza junaka ostala je znači, Darija sa troje malodobne djece, jednostavno sve se je uključio. Mislite sutra, evo vi ste i predsjednik HDZ-a u Austriji, iako niste u toj ulozi danas ovdje, sutra ako se promijeni vlast u Republici Hrvatskoj, da bi se mogao promijeniti taj odnos, pa recimo kad Elizabeta i Marija završe fakultet kao djeca hrvatskog branitelja Darija Kordića, da mogu dobiti posao, a ne da moraju ići evo, u Austriju ili negdje drugdje trbuhom za kruhom. Pa ja mislim da bi to bilo uh, korektno i pošteno. Tolike godine patnje, znači nije patio samo Dario, nego patila njegova obitelj, njegova obitelj još više patila. Znači oni su patili svi, oni su križ nosili evo, skoro 17 godina, znači svi u četvero. I naravno i mi, prijatelji, i puno hrvatskog naroda koji je bio uzdari. Ja sam jednostavno ljudi se boje, bojili su se pričati, ne smiješ ništa reći. Evo, dok nije knjiga izašla, niko nije spomenuo, nigdje ne ide u portalu novine, televizije, niko nije spomenuo Darija Korsića. Ova emisija je prekratka, da, da se sve uh, navede. Venera je, venerina plaća je bila premala za za do graca. Znači, nju nije niko htio zaposliti, onda je zaposlio jedan uh, privatnik i evo ja mu se zahvaljujem u ime Darijovo i Darijove obitelji, što je zaposlio Veneru, međutim, on je njoj nudio da će joj ići radni odnos, da će joj slat plaću, da ne mora uopće dolaziti na posao jer djeca su bila mala. Ona nije htjela, ona je dolazila i ona je samo napredovala u poslu. U državne institucije nije se mogla nigdje zaposliti jako je pedagog, psiholog. Znači ona ima završenu i pedagogiju i psihologiju, to svaka škola treba, ona se nije mogla nigdje zaposliti i to je strašno šta je se to... Ali zato se čuvaju, evo imamo slučaj ministra Jovanovića koji koji svoje mjesto čuva i već je našo mjesto kad ne, više neće biti ministar, a to će valjda biti uskoro. Za takve da. ima posla, ali za. Tako je. Ta obitelj je, evo Miro spomenu ovaj, propatila, ali hvala Bogu da, da je bilo dobrih ljudi i da smo e, i ja i Miro djelomično pomogli da, da, da se ta slika promijeni i hvala Bogu da da smo uspjeli. Ja bih samo htio, malo prije ste spomenuli, vidio sam sliku na početku i, i e, da je stožer za obranu Hrvatskog Vukovara uz Darija Korića. Ja se zahvaljujem njima jer sam ih vidio nekoliko na dočeku i zaista mi je drago da su došli dočekati do našeg junaka. I na kraju, gospodine Piplica, počeli smo sa Zorićem pa ćemo s vama završiti. Ono što je meni osobno bilo drago, Tijekom burnih ratnih vremena e, u Bosni i Hercegovini HOS i Hrvatsko vijeće obrane nisu baš uvijek bili na istoj strani. Bilo je nekih konflikata, e, a ono što mi je danas bilo jako drago i jako lijepo vidjeti, na dočeku generalu Dariju Kordiću e, vidjeli smo zajedno zastave hosa i zastave Herceg Bosne. Je li ta patnja i to mučeništvo Darija Kordića zapravo uspjela pomiriti ono nepomirljivo, uspjela, evo vidimo, na istu stranu napokon staviti i HOS i HVO i ujediniti taj hrvatski korpus u Bosni i Hercegovini. Pa je, to je već, nije to samo sad Dario korist, to je, danas su bili svi, iz svih krajeva hrvatske iseljeništva, ne samo branitelji, nego svi ljudi, ali je to možda nekih zadnjih godina, godinu i pol dana, vidi da se branitelji, stvari pričamo svakodnevno, branitelji se jednostavno ujedinjuju, jer vidimo šta je, jer ako ovako nastavimo, neće nas biti, za, za 5 godina nećemo postojati, branitelja više neće nigdje biti. Znači, jednostavno, brand, mi ne tražimo ništa, samo tražimo da budemo dostojanstveni i želimo živjeti u svojoj državi kao jedni normalni, dostojanstveni ljudi, jedan hrvatski narod. Eto, to bi bilo možda sve za danas. Ja, ja ne želim biti... Nemojte me mititi. Ja ne želim biti po svaku cijenu zadnji, ali ovdje imam jedno vino sa... Zumirajte. Eh? Sa znakom naše udruge Prijatelji i... Ovo vino poklanjam voditelju ove emisije sa slikom i pozdravom Darija Kordića. Znači ovdje piše, volim vas, sve uvijek vaš Dario Kordić. Izvolite, eto, go, eto, hvala, vam, hvala vam, hvala i Dariju za ovo vino. E, iako će zlobnici reći da ja volim neke druge stvari, ali ja se volim i našaliti na svoj račun. E, Gospodo, hvala vam uistinu istinu na gostovanju i vama, gospodine Zoriću, hvala i vama, hvala. gospodine Piplisa. I nadam se da će, evo, i Dario Kordić, kad se odmori, kad prođe ta duhovna obnova, doći u studio Bujice i gostovati u mojoj emisiji. Mi Hoćeći? želimo također da dođe. Eto, na kraju, od srca stvarno želimo dobrodošlicu general bojniku Hrvatskog vijeća obrane Dariju Kordiću. Svu sreću želimo njegovoj obitelji, supruzi Veneri, kćerima Elizabeti i Mariji i sinu Vladimiru, a ostao sam dužan jedan pozdrav Mostaru. Pozdravljam ratne veterane kažnjeničke bojne u Mostaru. Doviđenja.